Srdačan pozdrav u vijestima Vinkovačke televizije. Situacija na poplavljenim područjima još uvijek je teška iako se voda povlači, no prioritet je i dalje povratak stanovnika u evakuirana mjesta te osiguranje svih uvjeta potrebnih za normalan život. Stručni timovi Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja danas su iz Račinovaca prešli u Rajevo selo. Na području Račinovaca od 1200 kuća koje su bile izložene djelovanju vode, do danas su 32 zgrade označene opasnima po život. Nadzor se u tom naselju neće moći provesti do kraja jer je jedan dio kuća i dalje nedostupan zbog vode. Nakon što se voda povuče i provedu sanitarne mjere, stručni će se timovi vratiti na to područje. Do tada inspektori ministarstva rade u Rajevom selu. Od kada se provodi nadzor nad mehaničkom otpornošću i stabilnošću zgrada koje su bile izložene djelovanju vode na poplavljenom području Vukovarsko-srijemske županije, stručni su timovi obišli Strošnice, Đuriće, Posavske Podgajce i Račinovce. U Strošnicima je 5 kuća, a u Posavskim Podgajcima za sada jedna kuća proglašena opasnom po život. Pomoć za poplavljena područja i stanovnike pristiže iz svih dijelova Hrvatske i inozemstva. Riječ je o povijesnoj akciji i za sada najvećoj po opsegu prikupljenih materijalnih i novčanih dobara, navode iz Hrvatskog Crvenog križa. Veliki šleper pomoći danas je stigao u Vinkovce i iz Koprivničko-križevačke županije. Do sada je na račun Crvenog križa uplaćeno više od 54 milijuna kuna, što se na dnevnoj bazi mijenja. Od nastanka krize na područjima Požeško-slavonske, Osječko-baranjske, Brodsko-posavske i Vukovarsko-srijemske županije aktivno je 1737 volontera i djelatnika Crvenog križa. Pred prijevremene lokalne izbore u gradu Vukovaru, koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara, koju čine 14 braniteljskih i stradalničkih udruga s područja grada Vukovara, poziva sve branitelje i stradalnike Domovinskog rata, sve građane grada Vukovara da izađu na prijevremene lokalne izbore 15. lipnja 2014. Na danas održanoj konferenciji za novinare čelnici koordinacije bili su i jasni u davanju svoga povjerenja koaliciji sljedbenika trojice hrvatskih velikana, dr. Ante Starčevića, Stjepana Radića i dr. Franje Tuđmana. Koaliciji koja je, kako kažu, na temelju svog gospodarskog plana jedina u stanju zaustaviti daljnji odljev mladih iz grada te stvoriti preduvjete za otvaranje novih radnih mjesta, koaliciji koja je dosljedna svojim obećanjima te je proglasila grad Vukovar mjestom posebnog pijeteta. Na strelištu Gaboša u organizaciji tamošnjeg lovačkog društva Jelen održano je drugo kolo 18. županijskog prvenstva u streljaštvu disciplina trap. U ekipnom dijelu natjecanja najbolji je ovom zgodom bio srndač iz Iloka sa 98 pogođenih letećih meta. Drugo mjesto osvojio je jastreb iz Starih Jankovaca s 94, a treći je bio domaći jelen sa 91 pogođenom metom. Sljedeće natjecanje bit će održano u nedjelju 8. lipnja, a domaćin mu je lovačko društvo Fazan iz Gradišta. I još o vremenu, do kraja dana djelomice sunčano. Uz povremeno više oblaka još je samo ponegdje moguće malo kiše ili poneki lokalni pljusak. Dnevna temperatura zraka kreće se oko 21 stupanj Celzijev. Bile su ovo vijesti, ostanite dalje uz program Vinkovačke televizije. Hvala na pozornosti.